I dobar dan ljudi, kako ste mi? Ja sam zasigurno dobro, zato jer danas imamo prvu epizodu na mobitelu. Zapravo ja radim već odavno moje animacije, stick fight animacije, i sad ću vam pokazati prvu epizodu Heroa. Prva epizoda Heroa. Znači radi se kao lik u sredini, uvijek u svim koje ćete epizodama vidjeti, uvijek je hero lik u sredini. Radit ćemo, znači, otprilike 5 sezona, ja sam sad napravio prvu sezonu, 9 epizoda ima. Sigurno će vam se svidjeti, nema nikakvih glasova, tišina. Stick fight, vidjet ćete. Prebacimo se na video. Da onda nađem jer ja imam baš puno animacija, hero, evo ga, ne smijete vidjeti ništa zato jer, evo ga. Prva animacija Heroa, samo reklame. I krećemo. Spremni? 3, 2, 1. I to je to. Nadam se da vam se svidjelo malo, ali fora za mene. Ako vama nije fora, ne morate, prebacite se u drugi video, imam ih. Ne mogu reći da ih imam dosta, ali imam ih. Radit ćemo, kako sam rekao, već puno tih epizoda. Neće biti samo hero, bit će svačega. I to je to.